Kako podignuti standard građenja, održavanja i obnove potresom pogođenih područja? Dio je to tema o kojima će se razgovarati na konferenciji Arhiba u listopadu. Organizatori Društvo arhitekata Zagreb, a njihov je predsjednik naš gost. Dobar dan želim gospodinu Tihomilu Matkoviću, predsjedniku društva. Dobrodošli u Studio 4. Hvala na pozivu, dobar dan, pozdravljam sve gledatelje i gledateljice. Najbolje da odmah krenemo o konferenciji, radi se zaista o jedinstvenom događaju. Srećom moći ćete organizirati onako kako ste željeli, uživo, svi će se naći na jednom mjestu, pa evo recite nam nešto više o tome. Naš sajam i konferencija Arhiba u kojoj ove godine organiziramo prvi put, ali nadamo se da će postati tradicionalni, bit će u listopadu od 7. do 9. ove godine u Areni Zagreb. Cilj nam je zapravo na jednom mjestu konačno uživo okupiti sve dionike koji su zainteresirani i za graditeljski sektor, a ove godine i još dodatno za obnovu kojom, evo, nažalost, kao rezultat velikih kriznih vremena koji su iza nas, nadam se, koji uključuju jednako i COVID, ali i 2 potresa koja smo imali, nisu nam omogućavali niti da se na jednom mjestu okupimo kako bi prodiskutirali sve izuzetno bitne teme za budućnost i grada i Hrvatske. Evo, našli smo potrebnim organizirati jedno takvo mjesto na kojem ćemo se svi zainteresirani, i stručnjaci i sudionici što državne, što lokalne uprave i tijela, pa i zainteresirani građani moći na jednom mjestu naći i stvarno uživo prodiskutirati krucijalne teme zapravo za budućnost naših života i naše države. Koliko izlagača očekujemo? U segmentu sajma očekujemo 50-ak izlagača koji će direktno moći prezentirati svoje proizvode koji će nam omogućiti daljnje aktivnosti u graditeljskom sektoru pa i u obnovi. A u segmentu konferencije imamo 2 dana u 2 dvorane vrlo intenzivnih i sadržajnih predavanja koji će uključivati cijeli niz tema. Između ostalog, ono što želimo zapravo komunicirati je nekakva budućnost graditeljskog sektora kroz kulturu građenja. Znači, naravno, razgovarat ćemo i o obnovi, o svim segmentima obnove koje trebamo popraviti, doraditi da bi ona bila brža i sveobuhvatnija, ako je to jako veliki proces i zahtjevan proces, ali želimo govoriti o kvaliteti građenja kao jednom segmentu, značajnom segmentu hrvatskog gospodarstva gdje u budućnosti moramo dizati standard. Želimo govoriti o održivosti kao jednom danas neophodnom elementu, znači i održivo građenje, i želimo govoriti o inicijativi Europske komisije koja se naziva Novi europski Bauhaus, gdje zapravo i na temeljima tehnologije i znanja, ali jednako tako i umjetnosti i baštine, treba graditi prostor Europe kao nešto što je, za razliku od nekih drugih kontinenata, sa značajnom tradicijom koju treba njegovati i pokazivati. Spomenuli ste kulturu građenja. Nažalost, mi često o nekim temama razgovaramo kad već bude kasno ili kada se šteta dogodi. Prošla godina je bila vrlo izazovna. Osim što je bila pandemijska, imali smo i 2 potresa koji su upravo zato, eto, možda više uključili i vašu struku. Koliko se o kulturi građenja govorilo prije, a koliko će to zapravo tek sada postati značajna tema? Već 10-ak godina zapravo u Hrvatskoj postoji jedan dokument koji se do sada nazivao apolitika, to je de facto kultura građenja. Kultura građenja zapravo je neophodan element koji svi moramo zajedno osvijestiti. To nije pitanje samo nas stručnjaka koji radimo jedan segment posla. To je pitanje općeg stava zajednice o tome da jednom izgrađeni prostor treba i održavati. To smo zapravo svi sad jako jasno ispoznali nakon potresa, gdje smo uvidjeli cijeli niz godina slabijeg održavanja, osvijestili isto tako da objekti koji su stariji od 100 godina imaju svoje zapravo jako velike probleme, i ta jedna kultura građenja treba biti nositelj cjelokupnog razumijevanja izgrađenog prostora, a jednako tako i neizgrađenog prostora koji sadrži, koji nam je uključen u nekakav urbani ili općenito naš život kao zajednice.
Rekli ste koliko je važno zapravo održavati ono izgrađeno. Možda najbolji primjer je centar Zagreba gdje imamo upravo zgrade stare 100-tinjak godina. Čuli smo ne jednom ljude koji smatraju da to možda nije njihova briga, da bi to netko drugi trebao preuzeti, grad ili država, ali svakako nije njihovo. Pa je li tu važno promijeniti i svijest ljudi, pa to nekako i regulirati na kraju krajeva konkretnije? Apsolutno. Znači, ono što od prvog dana govorimo vezano na Zakon o obnovi. Zakon o obnovi u konačnici zapravo govori o jednom od 7 tih bitnih zahtjeva za građevina, to je ta konstruktivna nosivost i tu će država sada ovaj čas pripomoći u obnovi tog konstruktivnog sustava za stambene zgrade. Međutim, to je cijeli daljnji niz elemenata. Poznato nam je zadnjih 10-15 godina već stalno govorimo o energetskoj obnovi i to je nekako išlo. Naravno da je u Zagrebu nešto teža situacija jer je jedna velika zona grada zaštićena kao kulturno dobro, to je 20.000 objekata, to je zapravo značajan fond zgrada, gdje je nešto kompleksnija obnova fasada. Ono što svakako želimo razgovarati i evo i na našemu sajmu je da osim te konstruktivne obnove koje smo sad osvijestili, trebamo naći alate na državnom nivou kako bi potaknuli i obnovu svih ovih ostalih temeljnih zahtjeva za građevine, što znači dizanje i standarda, na primjer neki, mislim budimo realni, neke zgrade u centru grada i dalje imaju stanove bez kupaonica u samom stanu. Koliko god se nekima činilo da je centar grada jako bogat, ima i loših primjera. Jednako tako u prostorima koji su pogođeni značajno u epicentru zagrebačkog potresa ili na Banovini gdje su obiteljske kuće, standardi su bili različiti. Gradilo se i na ovakve i na onakve načine. Zakon o legalizaciji usvojio je veći dio tih objekata u pravni sustav društva i sad i na tim objektima treba puno promjena i puno dorada da bi oni zapravo uspješno dalje živjeli i odnosno bili prihvatljivi za korištenje ljudi. Dotaknuli smo se naravno Zakona o obnovi, on se neminovno sada mijenja. Vi ste, vaše društvo, od početka sudjelovalo u cijeloj toj priči. Koje su najveće manjkavosti, što treba konkretno promijeniti kako bi se sve skupo ubrzalo? Zakon o obnovi, od prvog dana smo uključeni naravno kao stručnjaci u njega. Evo ja sam i član savjeta pri ministarstvu u cilju unapređenja cijelog tog zakonodavnog okvira. Moramo biti realni. Zakon o obnovi recimo Dubrovnika za potres koji je tamo bio prije 40 godina se mijenjao tako isto 40 puta. To će biti i sa ovim zakonom i pravnim okvirom oko njega. On trenutno se čini kao da nije dovoljno dinamičan u provedbi aktivnosti. Pri tome se ono što se sigurno najviše vidi su stambene zgrade u Zagrebu kao najveći mogući kamen spoticanja. Istovremeno zapravo se primjećuje da u segmentu javnih zgrada, pogotovo što je financiranje koje smo dobili od Europe kroz Fond solidarnosti usmjereno pretežno tim javnim zgradama, aktivnosti pripreme obnove su kvalitetnije. Gro recimo objekata Zagrebačkog sveučilišta je već u zadnjim fazama projektiranja i priprema se značajna obnova, na primjer Zagrebačkog sveučilišta gdje se u narednoj godini očekuje oko 2 milijarde kuna uloženih u obnovu sveučilišta, jer tu je bilo jasnije vlasništvo kao početak. Pa je proces bio brži. Što kod stambenih zgrada, evo nažalost nije slučaj i to je jedan možda čak i ključnih elemenata za usporeno pokretanje obnove stambenih zgrada. Što je ono što ćemo trebati imati na umu prilikom obnove? Evo krenimo sa Zagrebom i okolicom, da ne zanemarimo ove ostale županije naravno oko Zagreba. Ključno je da moramo osigurati da nam ta zgrada ne ugrožava svoju okolinu. Na taj način je zapravo postavljen i taj zakon o obnovi. Ono što nije zakon o obnovi definirao i što ćemo morati nekim drugim zakonodavnim okvirom definirati je te poboljšice na drugim segmentima zgrade. Znači, ovaj čas evo gledamo nekako taj segment konstruktivne obnove i tu je država odlučila doprinijeti sa sredstvima. Međutim, značajna su sredstva u igri i zapravo sve stambene zgrade koje idu u tom smjeru obnove razmišljaju puno šire od same konstruktivne obnove i moraju osigurati ozbiljna sredstva. U osiguranju tih sredstava neriješeni vlasnički odnosi su značajni element koji remeti napredak projekta.
Ako se ne varam, vaše se društvo bavilo i temom kako možemo najbolje iskoristiti ovu priliku i kakav Zagreb može biti nakon ove obnove. Koji su zaključci? Apsolutno trebamo ovo gledati kao priliku jer cijeli segment donjega, gornjega grada i nekih rubnih gradskih područja u epicentru zapravo zagrebačkog potresa već duže vrijeme traži novi prostorni plan, znači u zadnjih par godina naše društvo intenzivno govorilo o potrebi potpuno novoga GUP-a, a ne samo izmjena i dopuna GUP-a, a da bi se to moglo napraviti, intenzivno se treba istražiti, napraviti te stručne podloge za ono što nam je budućnost. To je jednako tako treba govoriti o kvalitetnom gospodarskom napretku, o kvalitetnom prostoru za obitelji, za život, o kvalitetnom održivom zelenilu. Cijeli niz stvari se otvara i budućnost jasno i na globalnoj razini koliko je zapravo problematična ta budućnost sa promjenom klime. To sve skupa treba onda biti integrirano u taj jedan razvojni dokument prostornog planiranja koji će nam omogućiti zapravo tu svjetlu budućnost. Ova kriza kroz potres koji nam je uništila veliki segment grada samo je jasnije ukazala zapravo na probleme koje i tako imamo. Banovina je pak neka ipak drugačija priča. Koji će izazovi tamo biti najvažniji? Tamo je znači znatno manji element stanovništva u stambenim zgradama, to je velika razlika u odnosu na ovo područje prvog potresa grada Zagreba i okolice. A osim toga taj kraj je već i ovako i onako gospodarski bio zapušten, pojednostavljeno rečeno. Taj kraj je jako veliki dio Hrvatske, a broj stanovništva je na razini 2 do 3 naselja u gradu Zagrebu. Taj nesrazmjer površine i broja stanovnika govori o tome koliko je zapravo tamo kompleksno općenito voditi brigu o javnoj infrastrukturi i toj kvaliteti života kroz zajedničku infrastrukturu, a nakon toga i taj život tamo je zapravo realno težak. Ono što Zakon o obnovi nije razmatrao do sada, jer je prvo gledao uvijek kako osigurati prostor za život, nije razmišljao o segmentu gospodarskih aktivnosti, poljoprivrednih aktivnosti u takvim ruralnim krajevima i to je nešto što će se negdje morati, možda ne kroz Zakon o obnovi, ali negdje će se morati osigurati zapravo i taj ulog u to bavljenje sa lokalnom gospodarskom aktivnosti, to je na razini, kažem, ili poljoprivrednika ili obrta, to nisu velike tvrtke u igri, nego baš ono pojedinačni prostori gdje realno ljudi tamo tako žive. Rekli ste u jednom trenutku kako standard građenja svakako nije bio ujednačen, to je jedan od najvećih problema. Koliko bi potencijalan problem mogao biti volonterske akcije građenja kuća na Banovini? Ima, srećom ima ljudi koji žele pomoći, koji se uključe na taj način, međutim i tu se to često radi bez uključivanja struke na pravi način. Volontarizam je uvijek dobar, bez daljnjega, međutim nije dobar u segmentu kvalitete građenja, a evo želimo, kroz kulturu građenja želimo zapravo naravno dići i kvalitetu građenja. Ne bi nam se smjelo događati da kroz takve aktivnosti dobijemo kuće koje možda onda ponovno neće zadovoljiti sve te temeljne zahtjeve, pa uključivo i nosivost, tako da to treba biti ipak pod nadzorom, stručnim nadzorom i taj segment, evo kažem, moguć, ali nekako moramo kvalitetno razvijati dalje tu priču. Cijeli taj segment bavljenja građevinom koji se nekako čini u Hrvatskoj kao da svaki od nas može bez problema se baviti takvim poslovima, treba unaprijediti zato što to je i značajni segment gospodarskih aktivnosti, ne samo u Hrvatskoj nego i na globalnom nivou i on mora biti kvalitetan ne samo za naše potrebe nego i za potrebe konkurentnosti prema ostatku europskog tržišta kojeg smo sad neminovno dio. Tako da mislim da je apsolutno prihvatljivo volontarizam, međutim unutar nekakvih okvira, stručnih okvira i okvira koji će omogućiti daljnji razvoj zapravo gospodarske aktivnosti u tom segmentu. Jesu li montažne kuće, čuli smo sada da je otvoren taj javni natječaj, najbolje rješenje za Banovinu?
Montažne kuće su jedno od mogućih rješenja kao i klasična gradnja i nema ništa krivoga u tom pristupu. One su ovaj čas čak i realnost gledajući na potrebe obnove grada Zagreba i okolnih područja gdje će se znatno više energije morati uložiti u in situ, odnosno na licu mjesta građenje sa značajnim udjelom građevinske radne snage u zgradama koje će se obnavljati, a ne rušiti i zamjenjivati. Tako da izrada predgotovljenog objekta negdje u tvornici i njegovo brzo sklapanje na nekoj lokaciji na Banovini uopće nije loša ideja. Proizvoda već postoji na našem tržištu. Mislim da se taj dio industrije već od početka ove godine, praktički odmah nakon petrinjskog potresa, priprema za to i nekako se nadam da će to biti kvalitetna rješenja i da će čak otvoriti jedan segment jače nove građevinske industrije. Hoće li to možda utišati zabrinutost onih koji su rekli prošli smo tu obnovu jednom, vidjeli smo nažalost nije to svugdje bilo najbolje izvedeno, pa ipak sad ako imamo ovakav standard moglo bi to biti bolje, dugoročnije bolje rješenje? Apsolutno, znači kad se govori o predgotovljenim objektima oni će imati nekakav standard koji će se provjeravati na mjestu njegove proizvodnje još u tvornici, tako da u konačnici to bi mogle biti standard ujednačen na svim kućama jednako. Evo kažem, čini mi se da to može biti jedna uspješna priča. Rekli ste Zakon o obnovi mogao bi se dorađivati, će se mijenjati još. Koliko će to usporiti ovaj proces koji onako nije baš najbrži? Zakon o obnovi će se sigurno mijenjati kao i svi podzakonski akti, pa evo mi smo neki dan imali i temu promjena prvog programa mjera koji je vezan uz Zakon o obnovi, a i Zakon o obnovi se najavljuje da će se mijenjati unutar sljedećih mjesec, 2 dana. Zakon o obnovi sam po sebi prvenstveno zapravo govori o načinu na koji će država i lokalna zajednica doprinijeti u toj obnovi financijski. On pokušava neke procese ubrzati u donošenju i izradi projekata i građenju i prihvaćanju tih izgrađenih zgrada. Međutim, ono što smo mi zapravo napomenuli dodatno je da to zapravo jasno govori o tom da bi mi morali mijenjati naš izvorni Zakon o građenju i tu moguću brzinu u pristupu primijeniti za sve gospodarstvenike, odnosno za sve ljude koji sebi grade nekakve zgrade, jer je to nešto što evo i svjetska zajednica očekuje da u Hrvatskoj se treba ubrzati i taj proces se sad nekako okreće više na odgovornost sudionika, znači projektanata i graditelja, a manje na administraciju, što je ispravno. Znači taj proces kakav govorimo u Zakonu o obnovi koji se sad i dalje zapravo čisti i pokušava ubrzati će, ja se nadam, biti primijenjen i na izvornom ovom zakonodavnom okviru Zakona o građenju, Zakona o prostornom uređenju, a i dalje najveći problem koji ja osobno nisam te struke pa mi je teško govoriti o tome, ali vidim ga svakodnevno, je problem vlasništva. Znači problem vlasništva je temeljni problem zbog kojeg su nam najčešće usporena ulaganja u segmentu građevinarstva. Rekli ste kada govorimo o Zagrebu, prva na redu veći zahvat nam je zapravo zgrada sveučilišta, bit će to jedan jako veliki projekt. Podsjetite koliko ste rekli da je novca u pitanju? Evo, sljedeće godine u zgrade sveučilišta će se uložiti oko 2 milijarde kuna. Konkretno Građevinski arhitektonski fakultet su dobili osigurana sredstva, mislim da je nivo 203 milijuna kuna, znači značajna rekonstrukcija. To su sve zgrade koje jesu dobile ili narančastu ili crvenu naljepnicu u potresu i to će biti značajni građevinski poduhvati, to će ponešto poremetiti aktivnosti sveučilišta jer će se morati dislocirati privremeno na druga mjesta, održavati nastavu, ali svakako to je značajno u tom segmentu samo sveučilišta, a pritom paralelno ide i segment zdravstva gdje se sve ključne zagrebačke bolnice isto moraju urediti i dovesti u stanje potpune sigurnosti, kako je to i propisao Zakon o obnovi, i druge javne ustanove poput muzeja i takvih zgrada, tako da će već sljedeće godine zapravo se očekuje stvarno značajna aktivnost, pogotovo uzevši u obzir da se to više manje gradi iz sredstava Fonda solidarnosti,
koji ima ograničeni rok trajanja. Hoće li to biti za početak dobra prilika za taj novi Zagreb, novu sliku Zagreba? Krenuvši od sveučilišta pa dalje bolnice, nešto što ćemo ostaviti drugim generacijama? Na jednu stranu da, na drugu stranu ne. Znači, na jednu stranu zapravo govorimo o tome da ćemo obnoviti fond, recimo, sveučilišta, odnosno svakako javnih zgrada, ali više manje ulažemo u postojeće nekretnine. Znači, ne idemo u smjeru gradnje novih nekretnina. To je jedan od segmenata koji smo negdje na početku razmišljanja o zakonu, međutim, evo, ograničeni smo izvorom sredstava. Europska unija je zapravo iz Fonda solidarnosti dala za obnovu postojećeg izgrađenog fonda. Zapravo postoji veliki potencijal da se neke zgrade koje su očigledno, koje nisu očigledno za namjenu za koje se danas koriste, poput nekih gornjogradskih škola, one jednostavno su građene prije 300 ili 400 godina za neku potpuno drugačiju namjenu. Sad se činilo kao dobar trenutak da razmislimo o njihovom izmještanju u potpuno novu zgradu koja će onda biti sigurno od danas pa sljedećih 100 godina i onda smo sigurni da je to ispravno, a da ovu zgradu staru, koja je stara 300 godina, još je pritom i povijesna baština, prilagodimo za neku drugu namjenu koja neće biti toliko javno bitna. Znači, mi ako imamo školu sa djecom, mi moramo biti potpuno sigurni da će to biti u svakom sljedećem potresu potpuno sigurna zgrada. Spomenimo na kraju još jednom, dakle 7. do 9. listopada u Areni Zagreb, Arhibaus, svakako je jedinstvena prilika da svi oni koji žele, posjetitelji su dobrodošli, ili tako? Apsolutno, pozivamo sve naše sugrađane, sve stanovnike Banovine koji su sigurno najzainteresiraniji ovaj čas za sve te procese u građevini, sve naše kolege stručnjake, svu i državnu i gradska tijela da dođu kod nas na sajam, jer svi ključni dionici će biti tamo i to je sigurno odlično mjesto. Biće zanimljivog sadržaja. Hvala vam lijepa, gospodine Matkoviću, na današnjem gostovanju u Studiju 4. Hvala vama. Vaš cjelodnevni izvor informacija. Studio 4 od ponedjeljka